Detaljno riješeni svi zadaci po školskoj zbirci Dake Čelezović za treći razred, poglavlje 6.4. Do tih rješenja možete doći tako da se učlanite u naš program online poduke. Cijena prava sitnica. Ovo vam je poklon podbor. Dakle, 6.4 zadaci riješeni ovdje. Riješio ih tim stručnjaka našeg centra za poduku i online poduku. Ako trebate kompletna rješenja, javite mi se na mail ili putem telefona. To je to, ako trebate ova rješenja sva u štampanom obliku.